U krugu obitelji, prijatelja i političkih dužnosnika na zagrebačkom je Mirogoju održan posljednji ispraćaj Žarka Domljana. Za sobom ostavlja iznimno dubok trag u hrvatskoj politici. Gospođe i gospodo zastupnici, uz političkog velikana mnoge vežu brojna sjećanja. Predvodio Hrvatski sabor na jedan osobojan, elegantan, fini način. On je bio osoba od digniteta, od formata, od znanja, obrazovana osoba. Osim što je bio predsjednik prvog saziva Sabora, predsjedao je i Odborom za vanjsku politiku, a vodio je i parlamentarno izaslanstvo u Skupštini Vijeća Europe. Suradnja sa Ministarstvom vanjskih poslova gospodina Žarka Domljana, dragog prijatelja, bila je sjajna. Od mladih, afirmiranih diplomata, kao što je to bio Andrej Plenković, koji je bio šef Odbora za evropske integracije, Kolinda Grabar-Kitarović, koja je bila u tom vremenu šefica odjela za Sjevernu Ameriku, ili Gordana Jandrokovića, brojnih drugih, veleposlanika u Brislu, svi su ga voljeli. Saborski zastupnici jutro su mu odali počast minutom šutnje. Neka mu je vječna slava i hvala mu. Brojne poruke sjećanja tijekom dana zapisane su u knjizi žalosti. U Saboru je potom održana i komemoracija. Ono što mi je bilo posebno fascinantno kod njega, jer sam ga upoznao tada kao mladi diplomat, bilo je dostojanstvo, bilo je poštovanje, bio je dignitet prema svakome s kim je komunicirao, ali prema instituciji i funkcijama koje je obnašao. Bio je istaknuti hrvatski političar, povjesničar umjetnosti i leksikograf. Iza njega ostaje veliko djelo i bogat, uspješan i plodonosan život. Uspomena je to na jednog od nositelja ključnih trenutaka u stvaranju hrvatske samostalnosti. U njegovu je mandatu izglasan Božićni ustav, a pamte se i njegove riječi izgovorene prilikom proglašenja hrvatske neovisnosti 25. lipnja 1991. Rođena je država Hrvatska, neka je sretan i dug život. Zalog je to istinskog domoljublja po kojem će Žarko Domljan ostati u trajnom sjećanju.